Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Došli smo do dugeg samoglasnika, osnovne dužine. Ja ću samo znači da sliku jednu prije toga grlene šupljine usane, znači koje dolazi. Kaže da ulema da je ovo jedino ishodište koje je neodređeno ishodište. Znači nemamo da odrediti kako. Kada kažemo mi znamo da je njegovo ishodište na usnama. Da je nas, znači kao što smo spomljali, na vrhu jezika prislonimo tu ishodište. Međutim, ishodište možemo spoznati tako što stavimo znači sukun na taj harf i prije toga bilo koji znak sa fethom, damom ili kesrom. Znači, ebe, ibe, ube. Međutim, kako ćemo kod harfova koji dolazi a, i, u, a. Kaže ulema da zrak završi se u zraku, nestane, izađe. A, u, i. Drugačije kao smo radili a, e, i, u, kao hemze. Hemze, to je druga stvar. E, i u glasni žice znači dolazi, međutim ovdje grlena šupljina kao što je došlo odavde znači da dolazi, prolazi, i u. Znači evo hemze koje smo mi radili, znači da imamo koje se znači donji dio grla, e, i, u. Međutim ovdje prolazi kroz čitav grlenu šupljinu. Drugi samoglasnici a, u i i, kada se nađu iza nekog harfa, preuzimaju njegov vokal. Te ga produžuju za dvije dužine, u trajanju izgovora dva hereketa, odnosno dva kratka vokala. Iza harfa koji ima oznaku kese dođe ja, pa onda bude bude dvije dužine. Koje ćemo objasniti inšala isto u primjeru. Kada dođe u damu, dodamo se wow harf, pa nastaje drugo bu, u, u, isto tako izgovoreno sa usnama. Iza harfa koji nalazi fethu dolazi, znači ja dolazi harf pri, i wow, znači pa nastaje drugo be, be, be. Isto se znači sa skraćenim elifom nađe iza nekog od harfa, tada se fetha izgovara kao a i traje dvije dužine. Evo dajem primjer ovdje, sad ćemo izgovoriti ovaj primjer kako kaže beri, beri. Nećemo kazati beri. Ne, imamo, znači ovaj zarez ovdje, beri dun, beri dun, beri dun. Znači imamo pisanje ovako, imamo pisanje ovako, znači vidimo elifu kako je elif došao na a, b, b, ja ću primaket malo, beri dun, beri dun. Dobro, po pitanju znači kada se piše samostalno hemze sa fetom, a iza njega elif, onda se izgovara produženo a. I traje dvije dužine kao emenu. Ovdje na wow ćemo primijetiti, ovdje ćemo na wow primijetiti da nema ništa na sebi. Ništa, ni sukuna, ni hereketa, ništa nema na sebi. Kažemo, e, kada vidimo tu, kada vidimo damu na harfu koji je došao, na u ovom slučaju nunu, i prije i poslije njega dolazi wow, kažemo produženo u, emenu, emenu. Dobro. Sada ovdje imamo oznaku isto med. Koje ćemo raditi, oznaka med iznad harfa ukazuje na obavezu da se dugi samoglasni izgovara preko uobičajene osnovne dužine. Kao što smo mi govorili m, b, t, s. Kako je to objašnjeno u knjigama Tejvida, evo ovdje sada imamo se, ele, se, e, se, ele, se. Nismo učili, znači mi, međutim hoću da pokažem samo med. Se, kao malu, znači uvijenu crticu ovdje imamo, znači koja ukazuje na produživanje. Se, se, ele, se, ilu, se, ele, se, nećemo kazati se, ilu, kada nam dolazi taj znak, kao što je došao, znači ovdje, mi ćemo ga produžiti, ili, bela, ađibu, evo imamo wow, imamo damu koje daje dvije dužine, međutim, došao je pojačani med, bela, ađibu, dobro, imamo isto ovdje primjere, in robbehu, evo wow koji na sebi nema ništa, in robbehu, dvije dužine, kene bihi, imamo isto ovdje primjer, bihi besi, imamo znači na i, došao je i, međutim došao je ja, ja koji znači ništa na njemu nema, šta on kaže sada, on kaže gledaj prije mene i to je dvije dužine, besiron, besiron, nećemo kaži besiron, ne, besi, ja ćemo znači preskočiti, nećemo ga izgovoriti, kao što nećemo izgovoriti ovdje wow, samo ćemo produžiti u i ovdje ćemo produžiti i. Imamo znači ovdje primjer, dugo a, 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 kada dolazi isto wow,
kada dolazi je, i, u, dugo. Isto imamo, evo, sada ćemo primjer pročitati. Ide, nije više ide. Imamo elif koji kaže, govori mi, ide, ebu, imamo wow, imamo damu koje je dvije dužine, ebu, nije ebu, nego ebu, wow, nemojte ga gledati, nemojte da vas buni. Znači, samo wow, čitajte kada dolazi, nema ništa na sebi, pogledajte ima li ništa na sebi, kada nema ništa na sebi, gledajte da li ima damu prije, na prijašnjem harfu i kažemo ebu, zi, ja nema ništa na sebi, ni sukuna, ni fethe, zi, e, je, tun, we, we, elif, we, di, wadi, nećemo kazati je, da je suku na njemu kazali bi wadi, međutim nema sukuna i produžit ćemo i, wadi, eule, eugala je došao, međutim povezan je sa ja, a mi smo kazali kada dođe ja i kada dođe elif, a na ja nema ništa da je to dugo a, eule, inne, un, jezik spojimo, unfe, tibe je, nun, tero, tero, nije tere, nije tere, tanko, niti je tero, tero, produženo zbog jaj, koji nema ništa na sebi, zete, lejin, lejelin, leje, ze, kako produžimo, nije zete, zete, lejelin, viledetun, evo ga lam koji je došao kao u ovim obliku pisanja, viledetun, nebijune, na je imamo tešnji, nebijune, evo ga ne, znači na je došao u ovom pisanju, samo povezano sa elifom, nebijune, dinerun, evo ga je, sa dvije tačke, di, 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 ne, orun, zelun, weun, sve, znači kada dolazi elif, kada dolazi fetha, čitamo a, wazi, evo ga ja koji nema ništa, produženo i, waziru, nunun, nije nuvunun, nema sukuna, zašto da wow govorimo, samo ćemo produžiti, nunun, je, dugo, je, nije je, je, robbe, je, robbi, je, robbi, tewe, tewe, spojimo usne, teweben, waduden, evo del koji ima na sebi damu, međutim pojačava tu damu dužinom wow, waduden, i imamo znači isto ovdje primjere koje možemo da pišemo, znači kao i ovdje, kao i suhom lovukom, wa ahiru da'wana, anilhamdulillahi rabbil alamin.